No, Hrvatska i Mađarska njeguju tradiciju dobrosusjedstva, odnosa uzajamne pomoći, osobito u izazovnim okolnostima prirodnih nepogoda. Humanitarnom donacijom u suradnji s Megalogistikom. Úgy körülbelül egy évvel ezelőtt volt az első budapesti találkozás a segélyszervezet központjában, ahol horvát és magyar építészek ültek le. Otprilike prije godinu dana održan je prvi sastanak u Budimpešti u uradima humanitarne organizacije, kada su zasjeli mađarski i hrvatski arhitekti. Petrinja, illetve környékbeli gyerekek a magyarországi horvátok segítségével Pák-szigetén, magyar kormány segítségével pedig Belencei tónál nyaralhattak talajében. Naime, djeca iz Petrinje uz pomoć hrvatske zajednice u Mađarskoj ljetovala su na otoku Pagu, a lanjske godine uz pomoć mađarske vlade na jezeru Velenci. Stoga mogu navesti primjer, samo uprava Sisačko-moslavačke županije je bila smještena u jednoj zamjenskoj zgradi, također u vlasništvu Sisačko-moslavačke županije, i došli smo u situaciju početka prošle školske godine gdje nije se našlo rješenje za gimnaziju Sisak i uprava Sisačko-moslavačke županije, odluku je donesao župan, prebacili smo se u jednu treću zamjensku zgradu, a svoje prostore smo omogućili da se u njega pohađa škola, odnosno gimnazija Sisak, da učenici pohađaju srednju školu. Dijelimo zadovoljstvo što danas ovdje možemo prisustvovati polaganje kamena temeljca za buduću osnovnu školu, ovdje školu koja će biti na ponos, siguran sam, grada Petrinje, stanovnicima. Upoznat ćemo vas sa tekstom povelje. Ta humanitarna organizacija i njen predsjednik Laszlo Lehel u Petrinji 1. lipnja 2000. Povelju će u temelj spustiti, pa ih... Čutis Mikloš Šalampić, Karol Vesna Šerepac, ministeri...